Свет ми говори да си тужна и све ми без тебе изгори. Talentovan je banjalučki kantautor Slobodan Lazičić prije skoro mjesec dana izdao je novu pjesmu koja nosi naziv Kao ja. Muziku i tekst potpisuje sam Lazičić, audioprodukciju je radio Mladen Bojić, a videoprodukciju Boris Andrejević. Pjesmu sam napisao prilično davno, ne bi sad da pričam o detaljima te pjesme, pošto je to autobiografska, ko shvati, shvatit će. Pjesmu nisam dugo spremao, to je bilo onako više kao hoćemo snimiti nešto prije ovog pravog singla. Ja sam rekao hoćemo i onda smo to uradili. Za razliku od projekata koje radi sa bendom Važno obavještenje, ova pjesma ima nešto drugačiji zvuk. Ovo je neki više pop indie fazon, a sa Važnim obavještenjem to je već malo tvrđi zvuk, tako da, ali ova je muzika ona koja me najviše odgovara, to sam i ranije uvijek govorio i konačno sam se odlučio da nešto sam uradim, upravo to da pokažem ono kako ja vidim muziku. Naravno, sa Važnim obavještenjem već radim 10 godina i to je isto zaista sjajno, ali ovo je nešto samo moje i na to sam ponosan. Inače, Slobodan ovog ljeta ne odmara. Na nedavno održanom 10. demofestu sa članovima Važnog obavještenja predstavio je EP Posljednji pozdrav na putu za raj. Po njegovim riječima, pjesma je kao i njegov solo single kod publike naišla na više nego dobar odaziv. Zaista je sjajno prošlo. Otvarali smo Beton Binu prvi dan, dakle bili smo revijalni izvođači. Bilo je stvarno dosta publike i što smo se iznenadili da je publika znala naše pjesme i sjajan osjećaj. Jedan od najboljih osjećaja u životu, to je ono što reče moj drugar Đule iz benda, za ovo se živi. Izdali smo taj novi EP koji se može naći na našem sajtu i upravo smo u fazi pripremanja, to je dogovaranja snimanja spota. Što se tiče Slobodanovih narednih solo poduhvata, već ove jeseni planira snimanje novog singla pjesme pod nazivom Put. Već smo u nekim završnim fazama pripreme te pjesme gdje bi trebali vjerovatno u septembru ući u studiju da to snimimo i onda vjerovatno oktobar da snimimo spot. Mislim da je 90% stvari urađeno, tako da jedva čekamo prvo ja, a onda i ljudi koji su oko mene, koji me podržavaju samo tome što se trudim da uradim. I za kraj, Sloboda nam je na našu molbu nešto i odsvirao, a mi smo mu poželjeli mnogo uspjeha i sreće u daljem radu. You are the one girl. And you know that it's true. I'm feeling younger every time that I'm along with you. Ooh, ooh. We were sitting in the park stealing kisses in the front yard. We got questions we should not ask, but how would you feel? If I told you I loved you, it's just something that I want to do. Taking my time, or spending my life, falling deeper in love with you. So tell me that you love me too. Na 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 na. So tell me that you love me too.